Ovo je samo jedan u nizu sastanaka na kojima je potvrđeno razumijevanje gradske uprave za populaciju koja je stvarala Republiku Srpsku, rečeno je nakon razgovora gradonačelnika Prijedora sa predstavnicima gradske boračke organizacije. Problema ima, ali će se raditi na njihovom rješavanju, slažu se svi. Predsjednik Zoran Predojević zabrinjavajućom smatra sve veću smrtnost među borcima. Mi smo kroz našu analizu ustanovili da je 25% više oboljelih boraca u prva tri mjeseca ove godine nego prošle godine, a isto tako i smrtnost da je povećana za 25%. I tu smo naišli na razumijevanje i kroz rebalans budžeta za ovu godinu. Ako bude potrebno, imat ćemo punu podršku lokalne samouprave. U saradnji sa gradskom upravom na banjsko liječenje bit će upućeno 40 boraca i ratnih vojnih invalida nižih kategorija. Također, boračka organizacija može računati na pomoć grada u izradi monografije te u drugim za borce značajnim projektima, potvrdio je gradonačelnik Dalibor Pavlović. Tiče se odluke o dopunskoj pravi boraca koja će biti pripremljena za sljedeću skupštinu koja će biti održana u gradu Prijedoru, o kojoj smo danas razgovarali i analizirali, o monografiji koju priprema boračka organizacija koju će grad podržati sa svoje strane onoliko koliko bude moguće i naravno o onome što je najbitnije za boračku organizaciju, funkcionisanje boračke organizacije u gradu Prijedoru. Predstavnici boračke organizacije zahvalili su gradonačelniku na tome što je sve dogovoreno na prethodnim sastancima i ispoštovano, te su izrazili uvjerenje da će i u buduće zajedno raditi za dobrobit svih građana.